najave o građanskoj straži, je li to zakonita uopće mogućnost? Naravno da takva inicijativa nema nikakve uporište u zakonu, ali ja i ne doživljavam osim kao jedno politikanstvo, pokušaj prikupljanja nekih političkih bodova. Vidimo da se ta priča generalno o migracija zapuktava u cijeloj Europskoj uniji, dakle to već danas možemo pretpostaviti da će biti jedna od glavnih tema pred europske izbore. Oni koji imaju kao Hrvatska i nacionalne izbore, vjerojatno je netko zaključio među našim oporbenim strankama da bi to bila dobra tema. To nije dobra tema, odmah da kažem, zbog toga što za razliku od država koje stvarno imaju jedan problem, s obzirom da su izdali puno rješenja o međunarodnoj zaštiti, o azilu, da nisu dovoljno poradile na problemu integracije koji se kasnije pokazuje i u drugoj i trećoj generaciji ljudi koji su dolazili u države Europske unije kao jedan problem koji postaje i socijalni, ali i sigurnosni. Hrvatska je od početka, ja govorim naravno o našoj vladi, bila čvrsto na stajalištu. Ovo pitanje se može riješiti samo u širem kontekstu, dakle ono će se rješavati kroz institucije i na temelju onoga što dogovore države članice Europske unije. To samo govori da nije poanta u onome što se govori, nego u onome što se želi postići, to znači vjerojatno nekakav glas više, što je zapravo manipulacija sa ljudima, sa biračima, a tema je itekako osjetljiva, itekako ozbiljna. Hrvatska je u svom ovom razdoblju uspjela da Hrvatska nije postala i neće postati hotspot, da je Hrvatska po svim statističkim mjerilima europskih statističkih agencija kao što je Eurostat jedna od najsigurnijih država članica Europske unije. To se sve postiže jednim vrlo kvalitetnim, fleksibilnim, stručnim radom hrvatske policije koja je jedina za to nadležna, koja je jedina i ovlaštena štititi državnu granicu u nekim situacijama, i to smo govorili, moguće je zatražiti pomoć vojske u nekim logističkim, ne u policijskim poslovima. Dakle, na granici u postupanju prema ilegalnim migrantima mogu biti samo policajci. Vojska može dati određenu logističku potporu, međutim, za time, i to govorimo, ne postoji potreba. Prema tome, sve ovo što se pokušava stvoriti jedan, ne samo narativ, nego jedna atmosfera da se ljude na potpuno nerealnim osnovama pokušava uzbuniti, nije dobro.